Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Danas ima mnogo tema, Božja riječ nam puno toga nudi i otvara. Ja u različitim prilikama govorim o različitim temama iz ove Božje riječi koje nam Gospodin danas nudi. Uzet ću ovu koju nam govori, počev od prvog čitanja, gdje nam Bog govori o pravim navjestiteljima Evanđelja. Svi smo pozvani biti glasnici nade, istine. Svi smo pozvani drugim ljudima biti putokaz za pravu istinsku sreću. I Bog nas na to poziva, vidimo u djelima apostolskim, da o tome razmišlja i prva crkva. Kako to učiniti najbolje? Od tada do danas postoji jedan problem. S jedne strane, svi smo pozvani to učiniti, ministerijalno svećenstvo i kraljevsko svećenstvo, znači svećenici i vjernici. Svi smo jedno srce i svi smo kraljevsko svećenstvo. Međutim, u tom pozivu problem je nedostatak autentičnog svjedočenja, nedostatak autentičnog iskustva Boga živoga. Nedostatak predanja nas Bogu. Jer mi bismo trebali biti svi instrument, kanal Božijeg djelovanja u ovome svijetu. Ali da bi to bilo, mi moramo biti potpuno predani Bogu. Mora nam Bog biti na prvom mjestu. Moramo imati iskustva Boga. Jer na grobu Isusa piše, zašto tražite živoga među mrtvima? On nije ovdje, uskrsnuo je. Naš Bog nije u grobu, on je tu među nama. I danas je među nama. I mi smo pozvani, i Bog nije poslao apostole, niti nas šalje, da mi naučavamo neke teorije ili apstraktne ideje, nego da svjedočimo za Boga. Da svjedočimo ono što smo čuli i vidjeli. E danas u crkvi nedostaje ljudi koji imaju iskustvo Božijeg djelovanja u svome životu. Nedostaje onih koji imaju iskustvo živoga Boga. Nedostaje onih koji su kanali djelovanja Duha Božijega, ognja Božije ljubavi. Mi smo pozvani ne samo govoriti o Bogu, nego i donositi Boga do drugih. Uzima se obično ona slika, problem današnjeg svjedočenja kršćana, kao da su poput turista koji prirodne ljepote fotografiraju i onda umjesto da se zadržavaju na tim ljepotama, na toj stvarnosti, oni se okupiraju sa tim svojim fotografijama. Drugima pokazuju samo fotografije, a ne te divne prirodne ljepote, tako i kršćanin. Dakle, nije dovoljno samo govoriti o Bogu, nego stvarno s tim govorom o Bogu treba donijeti Boga. Da bismo ga donijeli, on mora biti u našem srcu. Da bismo donijeli nekome Boga, mi moramo biti kanali preko kojih Bog djeluje i Duh Boži djeluje. Evo, to je ono što Bog od nas traži, poput one Samarijanke, poganke. Ona je susrela Isusa, ali je onda ona drugima svjedočila za Isusa i dovela ih do Isusa. I onda su oni rekli, ne vjerujemo više zbog tvoga govora, nego smo sami čuli i znamo da je on u istinu spasitelj svijeta. Svi smo pozvani dovesti druge do susreta s Bogom, živim, pravim, koji danas djeluje i mijenja živote. To je jedno. Drugo što nam Bog danas govori, kaže Isus, pripravio sam vam mjesta za vas. Idem da vama pripravim mjesto. Idem pripraviti vam mjesto. Braćo moja, Bog je umro za ovo mjesto, da bi nama pripravio mjesto u nebu. O tom mjestu ima mnogo svjedočanstava, mnogo boljih nego što mi možemo predužbom svojom nekom mašnom doći do toga. Jedno od njih je jedan primjer kako je to mjesto koje nam je Bog pripravio, odnosno kako je stanje ljudi koji su došli u nebo. Jedno je jedinstven san male Terezije. Za malu Tereziju svi ste čuli, to je globalna svetica cijelog svijeta, koja je živjela pod kraj 19. stoljeća. Rođena je 1873. umrla 1897. Ona govori jedan mističan san koji je ona imala o tom drugom svijetu. Ona kaže, u prvi osvit zore, u snu, njoj se ukazaše tri karmelićanke.
tri redovnice iz njezinog reda koje su umrle, koje su već otišle na ovaj svijet. I ona govori, opazih tri karmeličanke, ali sve tri su bile pokrivene koprenom, nije vidjela tko su. Ona u tom trenutku pomišlja o kako bi bila sretna da vidim koja je jedna od njih. I ona kaže, kao da je čula, jer one znaju, na onom svijetu misli se ne skrivaju. Nitko ne može sakriti svoju misao, misao je očita svakome. Dakle, jer je sve čisto i prozirno. I u tom trenutku ta karmeličanka je otkrila svoj identitet. I ona vidi da je to njihova časna majka, Ana od Isusa, i utemeljiteljica Karmela u Francuskoj. I ona sad objašnjava kako izgleda ona sa onog svijeta, mala Terezija. Ona vrlo to životopisno lijepo donosi. Kaže, njezino lice bijaše lijepo nad naravne ljepote. Nikakva zraka nije iz njega izlazila, a ipak sam usprkos kopreni, koja nas je obja uvijala, vidjela to nebesko lice, obasjano neizrecivo blagim svjetlom. Svjetlom koje lice nije primalo, nego ga je samo iz sebe proizvodilo. Svjetlo je lice. Neopisivom srećom. Ona govori ovaj svoj mistični san. I kaže ona, evo više mjeseci je prošlo toga, ali meni je to duboko usječeno u moj razum i u moje srce. To je iskustvo, jer je bilo autentično. I ona je pitala tu časnu majku, svetu Anu, o tome hoće li me dragi Bog, kaže, ostaviti dugo na zemlji ili hoće li uskoro doći po mene. A ona njoj kaže, smiješeći se nježno, svetica joj prošapće, da, uskoro, uskoro, skoro će doći po tebe, ja ti obećavam. Znamo da je ona vrlo mlada umrla sa 24 godine i da se ovo obistinilo. Mala Tereza je pitala, ne traži li dragi Bog od mene još, je li Bog sa mnom zadovoljen? Evo što se svetac pita, što se Božje dijete pita, je li Bog zadovoljen sa mnom? Što Bog traži od mene? To je glavno pitanje Božje djece, sinova i kćeri. I one su se udaljile, ona je još htjela pitati, one su otišle. I ona kaže, prema toj časnoj majci, svetoj Ani od Isusa, do tada sam bila potpuno ravnodušna. Nikada je nisam zazivala i nikada na nju nisam pomislila. Znala je ona koja, ali sa drugim svecima molila. Ali kaže, tad sam vidjela koliko me ona voli i koliko ja nju volim. Jer onaj koji voli Boga, voli i one koji su u Bogu. I ona je to shvatila. Ili drugo iskustvo svete Faustine Kowalske, koja kaže, Božja slava je tako velika da je čak ne želim ni pokušati opisati. Jer biste pomislili da je to tako. Nema riječ koja to može predočiti. I ona govori, kaže, sad razumijem svetoga Pavla koji je rekao, to ljudsko oko nije vidjelo, uho nije čulo i srce nije osjetilo. Evo, za ovo je umro naš Bog. Kaže ona, Gospodin mi je dao poznati radosti neba, kaže sveta Faustina. Lice Božje je tako lijepo da duša upada u stalne nove zanose. Znate, Gospa se je ukazivala i ukazuje se na mnogim mjestima na zemlji. Sve te duše, kada se Gospa ukaže, Lourdes, Fatima ili sad, ne prejudicirajući stav crkve, Međugorje, svi vidioci padnu u zanos. Nije to neki trans besvjesni, nego jedan zanos kad Gospa dođe. Vrlo je velika žrtva izaći iz tog stanja izgledanja jednog nebeskog bića. Znači, oni svi padaju u zanos. Kad im rade medicinske eksperimente, krv teče, probadaju gdje je najosjetljivije, u čvorišta, žarišta, živaca, oni ne reagiraju. Jer to je jedan zanos kad vide Majku Božju. Zamislite kakav je zanos u nebu kad ćemo gledati svu vječnost Boga licem u lice. Kako je stanje duše? Kako je stanje čovjeka? Sveta Terezija Avilska kaže da bi gledala jedno nebesko lice 1000 godina, kako je to očaravajuće. Ono što je mala Terezija vidjela ovu karmeličanku. A kamo li iskusiti to stanje u nebu. Braćo moje, mi smo tako blijedo, razmišljamo prizemno, primitivno, ljudi kad ono pomisle, kad čovjek kaže, a drž se ti ovoga, još se niko nije vratio. I misle, ljudi jadni imaju ovdje nešto malo, da kažem, šugavoga svijeta, pomješano sa toliko boli, patnje, i misle, nema ništa, nema bolje od ovoga. Neki kažu, meni ništa ne treba bolje od ovoga. Kako prizemno razmišljanje Božje djece. Kako primitivno razmišljanje Božje djece. Dakle, zamislite, upada u zanos i kaže sveta Faustina, dani patnje su nam gorki, čini nam se kao da ide vrijeme unatrag, a ne unaprijed. Ali kaže, ali kad dođe nesvatljiva radost i sreća, sve se zaboravlja. Evo, neka Gospodinu podigne naša srca
prema ovom iskustvu da uvijek vodimo računa da smo nebeska bića, što nas čeka, kako je to divno, i da budemo glasnici, navjestitelji te istine Božje ljubavi i uskrsnuća našega vječnog života, neba koje nas čeka. I ovo što je važno, postoji samo jedan put prema tome. To je jedan jedinstveni put, Isus Krist, koji je visio na križu da bi nam bio put. Postoji samo jedna istina o tome, to je Isus Krist. Postoji samo jedan vječni život i vječna sreća, to je Isus Krist. Hvala ti Isuse što si umro da bi nama osigurao takvo mjesto. Hvala ti Isuse što si umro na križu najstrašnijom smrću da bismo mi bili u takvoj jednoj radosti. Hvala ti Isuse što si umro za mene. Amen.